Već smo ranije čuli da je Splićanin Ivan Šarić prvak Europe u šahu. Na Europskom prvenstvu u Gruziji Šarić je u konkurenciji 302 natjecatelja iz 34 zemlje osvojio ovu vrijednu titulu, što je uz Kožula 2006. najveći uspjeh hrvatskog šaha u povijesti. Na tom prvenstvu nastupila su 135 velemajstora, Ivan je bio rangiran kao 26. nositelj, a pošto se ne bavimo prečesto šahom, red bi bio pobliže upoznati našeg velemajstora. To je fantastičan osjećaj, mislim, ja već dugo nastupam na prvenstvima Europe i imao sam par puta prilike doći do samog vrha, biti u vrhu, ali nisam izdržao do kraja turnir i uvijek bi taj nekakav dobar plasman izostao, ali ove godine mi se sve poklopilo i iskustvo i znanje i koncentracija na kraju i malo sreće sportske i to mi je donijelo titulu. Inače, Šarić je višestruki prvak Hrvatske, bio je juniorski prvak Europe i svijeta, a sada je tu dodao titulu europskog prvaka u seniorskoj konkurenciji. Od pete godine u šahu, a s punoljetnošću postao je i velemajstor. Do 2014. sam igrao možda najbolji šah, eto, do ove godine. Tad sam dijelio, 2014. sam dijelio drugo mjesto na prvenstvu Europe, osvojio sam jedan super turnir Vajkanze u Nizozemskoj, imao sam stvarno fantastične rezultate, pobjedio sam svjetskog prvaka. Od samih početaka karijere poznat je kao ubojica dječjeg lica, jer Ivan igra napadački, divlji, pravi rušilački šah, a miroljubivi remiji za njega ne postoje. Pa eto, vodeći sam i trebam to vodstvo zadržati do kraja, još 4 kola. A teško je u šahu imati uzore, mislim, jer ne možete kopirati ničiju igru, ili nemate isti nivo razumijevanja šaha kao on. Mi na šah 10 vrhunskih igrača može gledati na sasvim 10 različitih načina. Rođeni je Splićanin, a već godinama nastupa za riječku Liburniju. Otac Branko uveo ga u svijet šaha, koji je voditelj škole šaha na Splitskim brdima. Živi miran život sa suprugom, također šahisticom, no na tabli drugačija je priča. Tu se pretvara u zvijer. Tri najbolja šahista svih vremena su Fischer, Kasparov i Carlsen. Profesionalac može živjeti od šaha? Pa može se, nije kao u drugim sportovima i jako puno ovisi o rezultatu, jer ako si ti 10. i 15. na turniru, to se vraćaš kući u minusu, jel? Tako da uvijek moraš biti među prva 3, 4, 5 i to je to. I ode mi tajnu na derbiju Hajduk Dinamo, za koga si navija? A za Hajduk, no, ali nažalost ja sam u to vrijeme igra partiju, tako da nisam mogao pratiti derbi. Aj, više sreće, drugi put, hvala. Hvala.